Ovdje je 378 metara nad morem, snijeg je bolji, a ovi malo brži oni prolaze, a mi se lijepo vozimo. I još slušamo, malo daleko smo od Savskog mosta, jedno 20 km. Vozimo se prema Ključu. Inje je, temperatura je 0 stupnjeva. A nazire se i sunce, kroz oblake se probija. I na druge, jer samo se u zajedništvu i slozi s drugima može pronaći istinski smisao života. Knjiga ima 24 poglavlja, a pripovjedanje koje se odvija vrlo je dinamično. Događaji se nižu jedan za drugim i tako ostavljaju čitatelje bez daha, jedno iščekujući što će se sljedeće dogoditi. Adventskog ugađaja, snijeg je. Sveti Nikola nam stiže
snijeg. Znam da se bliži najljepši blagdan, kad Isus dolazi spasiti svijet, da srca tvrda otopi ko led. I svi će ljudi bolji tad biti, jedna će zvijezda zasjat na nebu, zvona će tiho pjevat u noći, svoj djeci svijeta Nikola će doći. Sveti Nikola, dragi djevica, svoj dobroj djeci nosi na dan. Puno radosti u noći čarobnoj donosi Nikola. Sveti Nikola, dragi djedica, ti noćas dolaziš na prozor naš, u naše čizmice i na tanjuriće stavit ćeš nama svoj dan. Kad dođe zima i padne snijeg, znam da se bliži najljepši blagdan, kad Isus dolazi spasiti svijet, da srca tvrda otopi ko led. I svi će ljudi bolji tad biti, jedna će zvijezda zasjat na nebu, zvona će tiho pjevat u noći, svoj djeci svijeta Nikola će doći. Sveti Nikola, dragi djevica, svoj dobroj djeci nosi na dan. Puno radosti u noći čarobnoj donosi Nikola. Sveti Nikola, dragi djevica, ti noćas dolaziš na prozor naš, u naše čizmice i na tanjuriće stavit ćeš nama svoj dan.
uspa, sol, pjesak. I ceste su u Bosni i Hercegovini uvijek prohodne. Čiste. Često 70 metara nad morem. Temperatura je 0, a oni više puta na dan stalno obilaze i posipaju cestu. Ovo je cesta prema ključu Federacija Bosne i Hercegovine. Dolazimo na cestu Bihać ključ, idemo preko ključa, Barača, Mliništa. Hvala višnji, tebi hvala za tu milost toliku. Malu suzi u mom oku, čitaj ljubav veliku. Malu suzi u mom oku. Ovo je predgrađe ključa. Pjevaj
ovoga grada. Dobrodošli u Ključ. Katolička crkva, nismo išli pokraj nje, morali bi skrenuti lijevo, tamo gdje je pisalo Sarajevo, a mi smo išli ravno centar. Zažarit stepa će se sva, čudesna će planut svjetlost i obasja tvoj će lik. Bože, koje radosti, Bože, koje radosti, Bože, koje radosti.
stari grad na ovim stijenama. Bože, koje radosti, moj dan kad dođeš ti. Probudit će se oni Luka Balvan pjeva. smrt je savladala. Vječna će zavladat radost, Jeho će biti tu. Prelazimo preko rijeke Sala. Radosti, Most. Bože, koje radosti, Bože, koje Ovaj se bus raširio, čovječe. dan kad dođeš ti. Okove će skinut grijeha, izbavit nas od tame zla. Narod Dobra je naša policija, Bog i blagoslovio. Uvijek stoje na drugoj strani. Bože, koje radosti, A ovdje je kupalište Ključana i njihovih gostiju. Bože, koje Evo da vidite, to je tu. I sad je to akcija. Poslan bi anđel Gabriel od Boga Tu je 257 metara nad morem. Zato je malo slabiji snijeg. Iznoj djevici i pravoj Božjoj službenici, jednoj poniznoj djevici i pravoj Božjoj službenici. Kad Marijom doteče, ponizno joj govoreće: Pozdravo puna milosti, Djevice kruno svetosti. Pozdravo puna milosti, Ovo je rijeka Sana.